Ljudi, kako mi ovo radimo, onu pesmu kao stavimo i onda pomerimo nogu, stavimo na čabe, pomerimo, stavimo ovdje, pomerimo, stavimo na primjer bilo gdje i pomerimo samo. I to bi... To je to. I bukvalno sve tako cimate. Bukvalno sada mene nema pola glave. I sada me nema. Ja se bijem bukvalno sada. Udarit ću šamar. I ljudi, ako niste znali, da pozdrav za jednu galak. I čas svima